Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Kao što smo najavili, večeras imamo jedan ekskluzivni materijal. 144831. To je broj dosjea bivšeg predsjednika Stipe Mesića u UDBA-i. Eto ovdje ispred mene možete vidjeti cijeli niz vrlo ekskluzivnog materijala, različitih informacija. Riječ je dakle o podebljom dosjeu koje nekim čudom proteklih dana ili mjeseci, tko zna kada, nestao iz Hrvatskog državnog arhiva. Jutarnji list objavio je prije nekoliko dana da Mesićevog dosjea tamo nema. Međutim, eto, zahvaljujući dobrim ljudima, informatorima Bujice, mi smo dobili dosjej kojeg navodno nema ni u MUP-u, ni u SOA-i. Ima ga u Bujici. Vrlo je, mogu reći, kompromitantan za bivšeg predsjednika Republike. Ovdje na početku možete vidjeti informaciju broj 1407 od 11.10.1989. godine. Evo, to će sad naš kamerman Krmpa izumirati. Pa možete i sami zaključiti da je Stipe Mesić zapravo bio na linku službe državne sigurnosti već nakon što je, nekoliko mjeseci nakon što je osnovan HDZ, nakon što je na vrata Hrvatske pokucalo višestranačje. Ima ovdje još cijeli niz zanimljivih materijala, a o tome ćemo večeras u Bujici razgovarati sa jednim od vodećih istraživača udbaških zločina i publicistom iz Slovenije, Romanom Leljakom. Gospodine Leljak, dobroveče, dobrodošli u Bujicu. Dobroveče. Onu drugu pravnu, ali i političku dimenziju priče prokomentirat će prvi glavni državni odvjetnik u demokratskoj Hrvatskoj, sada ugledni odvjetnik, gospodin Željko Olić. Gospodine Oliću, dobroveče i vama. Dobroveče vama i vašim gledateljima. Idemo odmah vidjeti što je to pronašla redakcija Bujice. Napominjem, neki portali objavili su tek možda stranicu, dvije ili tri manje dijelove dosjea. Mi prema informacijama onih koji su nam dosjeje dostavili, imamo zapravo cijeli dosje. Komentirao ga je u prilogu i dr. Zlatko Hasanbegović. Pogledajmo prilog. Za razliku od Vladimira Šeksa, koji je zatražio da se njegovi podaci iz dosjea bivše jugoslavenske službe državne sigurnosti zaštite, udbaški dosje Stipe Mesića misteriozno je nestao iz Hrvatskog državnog arhiva. Kao što vidimo iz stanovitih medija, bliskih različitim paraobavještajnim strukturama, u slučaju dosjea gospodina Mesića pojavljuju se preslike dijelova toga dosjea, što znači da on nije nestao, da se negdje nalazi, i naša je obveza i obveza Hrvatske države ne u tom samo slučaju, već u svim slučajevima ustanoviti gdje se ta građa nalazi, dostaviti je Hrvatskom državnom arhivu i omogućiti svim građanima da imaju uvid. Ne zna se točno kako je fizički moguće bez znanja nadležnih državnih institucija i posebno naših službi ukloniti nečiji dosije, a posebnu težinu cijeloj aferi daje činjenica da je riječ o materijalima koji bi mogli ozbiljno kompromitirati bivšeg predsjednika države u čak dva mandata, kontroverznog Stipu Mesića. Zašto hrvatska vlada, zašto Hrvatska demokratska zajednica ima interes da se ograniči uvid u gradivo iz jugoslavenskog komunističkog razdoblja? Koja to nevidljiva ruka ima toliku moć da instrumentalizira i hrvatsku vladu i hrvatski sabor kako bi se zaštitili neki interesi i onemogućio cjelovit uvid u istinu? Nakon što je Jutarnji list prvi objavio vijest o nestanku Mesićevog dosija iz Hrvatskog državnog arhiva, redakcija Bujice uspjela je preko pouzdanih veza u hrvatskom obavještajnom sustavu doći do šokantnog materijala. Mesić Josipa Stjepan, rođen 24.12.1934. godine u Slavonskoj Orahovici, Kotar Našice, kao saradnik zavrbovan je 12.9.1956. godine od strane Vučković Dušana, šefa Ureda za pasošku službu Kotara Našice, a na saradnju je pristao dobrovoljno bez ikakvog ustezanja sa puno volje.
Mesićev dosije nosi broj 144831, a iz obilne dokumentacije vidljivo je da je riječ o takozvanom suradničkom dosijeu. Informativni razgovori djelatnika UDBA s Mesićem nisu vođeni u prostorijama službe državne sigurnosti, već su brižno skrivani i uglavnom vođeni po tajnim stanovima službe, što se vidi iz strogo povjerljivih informacija broj 814-1665-1141-1407 i 1286. Isti ima vrlo dobre mogućnosti za obradu naše emigracije u Francuskoj preko ujaka Pernar Tome i sestre Mesić Marije koji se nalaze u mjestu Longview. Tomo ima svoj hotel u Longview i kod njega svakodnevno navraćaju emigranti iz Jugoslavije. Mišljenja smo da bi se njih dvoje moglo angažirati i koristiti za razradu emigracije u Francuskoj. Mesićeva tadašnja veza u UDBA-i Milan Lukač u siječnju 1958. godine napisao je: njegovo putovanje u Francusku bilo bi korisno obzirom na njegove mogućnosti. Sa naše strane dobio je zadatak za razradu emigracije kada je išao prvi put 1956. godine, a prilikom putovanja 1957. godine zadatak je dobio od 7. odjeljenja UDBA-e Narodne Republike Hrvatske. Nakon povratka iz Francuske izvještaj je podnio 7. odjeljenju. Opće je poznata činjenica da je upravo u Francuskoj od strane UDBA-e ubijeno više hrvatskih političkih emigranata, a najpoznatiji među njima svakako je Bruno Bušić, ubijen u Parizu 1978. godine. Ljudi su surađivali iz različitih razloga. Bilo iz političko-ideoloških, ono što se zvalo na patriotskoj osnovi, bilo zbog novca, bilo zbog različitih ucjena. Iz podebljeg Mesićevog dosijeja vidljivo je da je u više navrata informirao Srećka Ožegovića i Dmitra Šijana, kasnije prokazane i uhićene agente KOS-a iz akcija Labrador i Opera. Dio informacija o razgovorima s Mesićem potpisivao je načelnik centra Službe državne sigurnosti Zagreb, Kolja Družić. Iz informacije broj 1407 proizlazi da je Mesić bio na vezi s UDBA-om još u 10. mjesecu 1989. godine, nekoliko mjeseci nakon prvog općeg sabora HDZ-a i uvođenja višestranačja. Dana 26.9.1989. godine obavljen je informativni razgovor sa Mesić Stipom. Povod razgovoru bili su njegovi kontakti novijeg datuma s Ivanom Zvonimirom Čičkom, Muslim Nikolom, te osvrt na sadašnju aktivnost hrvatskih nacionalista i njihov angažman na osnivanju novih političkih stranaka u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj. O takozvanim klasnim neprijateljima Mesić je iznio cijeli niz detalja. Mesić je rekao da mu je poznato da studentski čelnici iz 1971. godine Budiša Dražen, Paradžik Ante i Ivan Zvonimir Čičak međusobno ne komuniciraju. Ujedno izrazio je čuđenje što ga Tuđman nije pozvao na osnivačku skupštinu, ali smatra da je to dobro jer se nije morao izjašnjavati. U cijelom nizu dokumenata UDBA-e vidi se Mesićeva velika ogorčenost, pa čak i mržnja uperena protiv prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Mesić je rekao da ne treba trpati u isti koš Miku Tripala i Savku Dapčević-Kučar sa Franjom Tuđmanom, Markom Veselicom i drugima, jer su prvi ipak bili nosioci i kreatori politike, a ovi drugi kao izvršioci radikalizirali politiku. Hrvatsku koju želi stvoriti Tuđman, Mesić je pred UDBA-om nazivao marionetskom tvorevinom, uspoređujući je tako s NDH, a putovnicu koja mu je oduzeta nakon hrvatskog proljeća 70-ih vratio mu je u listopadu 1985. godine tadašnji načelnik centra SDS-a Zagreb Franjo Vugrinec. Mesić je tim povodom rekao: ja sam bio konkretan član partije, podržavao sam onaj centralni komitet i ondašnju politiku. Nikada nisam bio nacionalista i nikada nisam bio protiv samoupravne socijalističke Jugoslavije. U dokumentu koji je označen kao strogo povjerljiv, Vugrinec opisuje svoj kontakt s Mesićem. Misli da može ostati i dalje u kontaktima sa službom, samo po problemima komentara i razmišljanja pojedinaca s kojima kontaktira, a koji su od sigurnosnog interesa za službu. Također je pristao da se češće susreće sa poznanicima i da zajednički analiziraju i komentiraju pojedine događaje iz društveno-političkog života zemlje, a o kojima isto tako želi razgovarati i sa pripadnicima SDS-a. Ista osoba je u jednom trenutku mogla biti žrtva, ali u drugom trenutku suradnik i počinitelj. Dakle, to nije crno-bijelo i da bi spoznali sve ove motive za koje pitate, mi moramo imati neograničen uvid u cjelovito arhivsko gradivo
iz jugoslavenskog komunističkog razdoblja. Gospodin Leljak, iz svog ovog materijala mi smo naravno objavili samo dio i kažem i obećajem našim gledateljima da nam nitko ne može zabraniti da objavimo još mnogo zanimljivih dijelova. To ćemo činiti u nekoliko sljedećih emisija. Recite mi, gospodin Leljak, iz ovog što smo sada čuli, kako biste vi ocijenili taj odnos između Stipe Mesića i službe državne sigurnosti bivše Jugoslavije, koje vidimo trajao od 56. godine do 89. Pa vidimo da je on od 56. godine dalje bio klasičan suradnik UDBA-e koji je po nalogu i sa dogovorom UDBA-e odlazio u Francusku da bi tamo sagledavao i nadzirao i dogovarao za rat protiv hrvatske imigracije. Iz tog perioda se to jasno vidi i tu nema nikakvih problema da on nije bio suradnik UDBA-e. To je nastavio sve do 80. godine. U tom periodu ipak dolazi do jednog momenta kad protiv njega se ipak otvara operativna obrada. Znači, pada pod nadzor UDBA-e. Pošto nisu kompletni dokumenti, to nam fali u tom dijelu. Šta se dogodilo, zašto UDBA ipak nije ostao vjeran UDBA-i do kraja, nego je postao operativni obradi. Operativna obrada se tada zvala MOST. Bilo je to praćeno, znači, kompletno Hrvatsko proljeće, sve tamo do 80. godina. Do preokreta opet dolazi 85. godine, kada Mesić, kao što ste vidjeli, zatraži putovnicu, tada se njim obavljen veći deo razgovora. U tom razgovoru jasno proizlazi da je on pristao da će u tim političkim razgovorima razgovarati sa službom državne sigurnosti, da će po njihovim nalogom o tome razgovarati i sa svojim kolegama sa kojima se druži. To su bili tada, znači, političari kao što smo bili Čičak i Tuđman i svi ostali koji su se tada nalazili oko njega. UDBA je skozi te papire vidimo da je čak vršila takozvane, znači, vršila i izvodila preko njega pravila dezinformacije kao način rada. Znači, on je bio čovjek preko koga su išle dezinformacije prema toj grupaciji ljudi i po drugoj strani su se vraćali informacije koje su bile potrebne UDBA-e. Iz kasnijeg perioda osobno znam da je grupa koja je pratila tu po operativni obradi MOST nekoliko puta po uputama Boljkovca i Manolića pratila i Mesića, jer su ga provjeravali da li je on u tim razgovorima se njima korektan. Jedan put je to bilo kad je Mesić odlazio na SAZU, na Akademiju znanosti i umjetnosti, ne znam da se ta zvala Hrvatske ili Jugoslavije, u ulici Ilica, čini mi se. I on, i tada se taj odnos je bio uspjen, služba državne sigurnosti je provjerila i ustanovili su da je taj odnos do UDBA-e korektan. Nastavljaju se razgovori sa Manolićem i Boljkovcem i njih dvoje poslije njega uvedu u politički život i tako on postaje prvi predsjednik vlade. Iako prije toga do 85. godine nije bio neki važan činioc u političkom životu Hrvatske. Gospodine Olujiću, zanimljivo je da Mesić tvrdi više puta u svojim istupima, uključujući i svjedočenje u Hagu, da je bio među osnivačima HDZ-a. Međutim, ovdje je vidljivo da on nije osnivač HDZ-a. On se UDBA-i čak pohvalio da je to dobro, zato jer se nije morao tada izjašnjavati. A isto tako vidimo da je razgovarao u UDBA-i u 10. mjesecu 89. Također, ono što je znakovito, a volio bih da mi prokomentirate, to je njegov odnos prema Tuđmanu. Dakle, od samih početaka, dakle, još iz vremena bivše Jugoslavije, vidljiva je Mesićeva nevjerojatna, pa možemo reći, mržnja naspram prvog hrvatskog predsjednika. Da, prije svega, mislim da su istupi Stipe Mesića,
kako pred udbom, pa praktički tako i u javnosti, tipični istupi, da tako kažem, agenta provokatora nižeg ranga. Stipe Mesić ni po svojoj inteligenciji, ni po obrazovanju nije visoki obavještajac, visoki suradnik UDBA. Oni njega praktički koriste, odnosno tada već službe državne bezbednosti i službe državne sigurnosti u Hrvatskoj, u Sloveniji služba državne varnosti. Oni njega praktički koriste da im denuncira, da im druka ljude koji su njima interesantni, koji su službi interesantni. To Mesić revno čini. Međutim, ono što, znate, sad distance, mi imamo državu 25 godina, preko 25 godina, i mi znamo da su u našoj državi vrlo visoke funkcije od predsjednika vlade obnašali visoki udbaši. Na primjer, Josip Manolić. Dakle, nije grijeh reći, i Josip Manolić cijelo vrijeme viče i govori, ja jesam udbaš, nego je problem u tome što je Mesić glumio žrtvu i varao cijeli hrvatski narod da je on isključivo orijentiran na stvaranje hrvatske države. To je ono što je loše. To je ono što ukazuje i na karakter tog čovjeka. Ono što ste vi dobro uočili, a to se vidi, molim, iz ovih razgovora sa pripadnicima službe državne sigurnosti, da Mesić već od tih dana praktički kad otkucava i druga Marka Veselicu, Franju Tuđmana, Budišu, Parađika, Čička, pa znate i Slobodana Budaka i njega denuncira, da on zapravo... I smijava vladu Gotovca. I smijava vladu Gotovca, ali kad daje izvješće pripadnicima službe državne sigurnosti, on graduira, on razlikuje i njegove su simpatije, da tako kažem, više na strani Savke i Tripala, a puno manje na strani budućeg predsjednika Hrvatske države, tada disidenta doktora Franje Tuđmana, u odnosu na njega i na Marka Veselicu kaže da oni radikaliziraju svoje stavove u odnosu na 1971. i kao takvi su naravno puno opasniji. E sad se postavlja pitanje, ovo što smo uvodno rekli, je li moguće, a u javnosti se s pravom postavlja to pitanje, da je Hrvatsku državu stvorila UDBA, da je stvorila ta služba. Sigurno je da s jedne strane će naši patrioti i ljudi koji su išli ginuti za Hrvatsku, i oni jesu ginuli za Hrvatsku državu, ali s druge strane obogatili su se ili pripadnici tog soja ili njihova djeca. Ja ću otvoreno reći, vi imate slučaj Tedeskija, vi imate slučaj drugih ljudi koji su, zahvaljujući svojim očevima, došli do silnog kapitala i drmaju danas Hrvatskom u gospodarskom smislu. To je ono što je začuđujuće, da je to uopće moguće u Hrvatskoj državi. Ne samo, gledajte, pitanje lustracije. Može se postaviti još jedno interesantno pitanje. Vi znate da je bivši predsjednik Hrvatske države, dr. Josipović, inicirao jedan postupak nezastarijevanja ratnih dobitnika. Zašto Hrvatska država nije donijela jedan zakon da obuhvati te suradnike za koje je danas nedvojbeno da je nastupila zastara u odnosu na kazneni progon, pa zašto se ne bi i te ljude izvodilo na optuženičku klupu, naravno one koji su štetu činili Hrvatskoj od 90. na ovamo. Mislite na ratne profitere? Apsolutno. Ajmo sad vidjeti jedan zanimljiv primjer. Molim režiju da mi pokaže treću stranicu omraženog Feral Tribuna od 15. lipnja 1993. godine. Zašto pokazujemo stranicu Ferala iz 1993. Evo, dragi gledatelji, to činimo naprosto zbog toga, jer je u tom broju kontroverzni ljevičarski novinar, notorni Drago Hedl, objavio veliki tekst o Stipi Mesiću i njegovoj ulozi u aferi Našice Cement. Međutim, vi vidite ovdje da je taj tekst najavljen. U sadržaju na stranici 3. najavljen je tekst Stipe Mesić sabrana dijela. Međutim, kada odete u Nacionalnu sveučilišnu knjižnicu, a ja sam se potrudio tamo otići i prolistati taj broj Ferala, stranice koje govore
o kriminalu, gospodine Olujiću, jednostavno su izbrisane. Evo, ne moramo više ovo gledati. Znači, na trećoj stranici u sadržaju najavljuje se tema. Unutra nema u Feralu više uopće hedlova teksta o aferi Našice cement. To je period kada je Mesić još uvijek bio član HDZ-a i visoko u politici tadašnjoj. Znači, nisu oni očistili samo državni arhiv od dosjea, nego su čak i u nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici išli trgati van dijelove tekstova. Pa gledajte, oni imaju moć. Po tome se vidi. Vi ste uvodno rekli da zahvaljujući dobrim ljudima ste došli do podataka koji su u svakom slučaju senzacionalni i hrvatska javnost bi se trebala sad sa pravom upitati pa kud mi to idemo. Jel? Dakle, moguće je da jedan materijal koji pripada državi naprosto nestane, da nije čak ni došao u Hrvatski državni arhiv. Isto je tako moguće da nestanu i novine. Evo, vi ste sad uočili da je treća i četvrta stranica te tiskovine. Na trećoj najavljuju, a dalje nema. I toga naravno nema. Sve je to moguće kad vi imate financijsku moć, kad vi imate praktički kontrolu i nad sredstvima javnog priopćavanja, ali isto tako i u faktičnom smislu vlast. I ja bih, s obzirom da je gospodin Mesić u dva navrata biran za predsjednika Hrvatske države, bilo bi interesantno napraviti jednu analizu kako i na koji način je on određene ljude, da tako kažem, dovodio u strukture vlasti. Tko su ti ljudi? Ti ljudi su isto njegovog svjetonazora ili barem Jugoslaveni iz Hrvatske. Hrvatsko sigurno nisu hrvatski nisu orijentirani. To je dokaz našeg ministarstva vanjskih poslova, ministarstva unutarnjih poslova. Tko čini glavinu tih ljudi koji danas operativno i tekako tim ministarstvima vode? To mi je i pričao ministar koji je radio u ministarstvu vanjskih poslova i vaš gost, dr. Sunić, koji pouzdano zna za niz ljudi koji su upravo dovedeni zahvaljujući Mesiću i ostalima, i Vesni Pusić i ostalima, koji su uklopljeni u hrvatsku vlast. To je ono što je problematično i to je ono što ukazuje praktički da je izgleda da su naravno Hrvatsku je stvorila njezina mladost i ljudi koji su htjeli Hrvatsku državu, ali se sve praktički svodi nekome metak, drugome i metak. Kad govorimo o nekome metak, drugome metak, imao sam ovdje sjajnog gosta. Sad me gospodin Olujić podsjetio na njega. Vaš prijatelj Rado Pezdir ovdje je govorio o slučaju Tedeschi. Neki ljudi su na nacionalnoj televiziji imali problema kada je on otkrio kako je to carstvo Tedeschkog nastalo, zapravo udbaškim novcem. Međutim, dajte mi vi recite, gospodine Leljak, konkretno. Mislim da je to poanta i emisije. Kako nekoga lustrirati danas, svi govore o lustraciji, u ovom slučaju recimo Mesića, ako je nestao njegov dosije? Ako njegovog dosija nema u državnom arhivu? Ako ga nema SOA, ako ga nema policija? Problem te transakcije, znači nastanka novih država Hrvatske, pa i Slovenije, problem u tome što su nastavili sa političkom radu svi oni koji su i prije vodili te tada republike, sada samostalne države. Evo za primjer, u Sloveniji smo 1992. godine imali 14.008 osobnih dosjeja. Od 1992. i 1993. godine nestalo ih je 8.000. Nema ih. Više od pola? Više od pola ih je nestalo. Tako i ta ista slika ide u Hrvatskoj. Tako da to da je nestao Mesićev dosje mene ne iznenadi. Mesić je dijete službe državne sigurnosti, dijete tog komunističkog sustava, te službe koje taj sustav branja. To se vidi s time baš iz Haškog suda. Mnogi gledatelji ne znaju, a ja ću reći da je baš Mesić bio taj koji je na sudu predložio za vještaka dr. Cirila Ribičića. To je ustavni sudac u Sloveniji, ali taj ustavni sudac Ciril Ribičić je sin Mitije Ribičića, koji je 1945. godine kriv za likvidaciju 160.000 Hrvata.
I Ciril Ribičić je vještačio na sudu u Hagu protiv šestorice generala, u kojem je čak i izdao i knjigu na hrvatskom jeziku, u kojem dokazuje da su vojska Bosne i Hercegovine bila tako i bila ugrožena od Hrvatske. I znači, ta udbaška mreža išla u Sloveniji mreža na štetu hrvatske šestorke. Znači, do Cirila Ribića su došli, jer je to bio predlog Manolića i sve skupa, i baš Stipe Mešić i taj... Koliko se rekao da je njegov otac ubio Hrvata, odnosno odgovoran za ubojstvo? Cirila Ribičić je bio je bio zadužen tada u Ozni za područje Celja i Maribora, a znamo da na tom području danas je 243 hrvatskih stratišta za ukupno 160.000 žrtava. Znači, on na duši ima 160.000 ljudi, sin... a njegov sin ima barem jedno, kad to je general Praljak. Da. Recite ovo. Naime, da se nadovežem na gospodina, činjenica je da je ta osoba, gospodin Ribičić, bio službeni vještak na Haškom sudištu. Međutim, Haško sudište i presudu valja promotriti sa više strana, odvojiti prije svega od samoubojstva generala Praljka, a u odnosu na Ćirila Ribičića i nekako, znate, bar ja tako mislim, Komunistička partija Slovenije je bila puno kompaktnija i nacionalno osvještenija nego li Komunistička partija Hrvatske. Ona je za korak bila, da tako kažem, naprednija. Naime, svi su oni manje više isti, ali postoje određene nijanse. A taj Ribičić, sin Ćirila Ribičića, sin Mitje Ribičića, je tobožnji znanstvenik, tobožnja osoba koja je na osnovu falsifikata, molim lijepo, na osnovu falsifikata koje je iznio pred Haškim sudištem, između ostalog se donijela osuđujuća presuda protiv šestorice. Međutim, ovdje valja još nešto spomenuti kad smo spomenuli Haško sudište. O presudi bi se samo i moglo puno govoriti. Ja sam već ušao u analizu same presude, ali samo ukratko da kažem. Tko sudi na tom sudištu? Sude uglavnom suci iz Francuske, Amerike i Engleske. Francuska masonerija, koja je vrlo snažno prisutna na Haškom sudištu, naravno da želi zadovoljiti određene svoje interese. Mi imamo situaciju u Europi, pogledajte, Velika Britanija kao šefica Antante izašla je iz Europske zajednice. Što ako sutra izađe Francuska? Francuskoj bi svakako odgovarala nekakva država na ovim prostorima, ne više komunistička, to je passé, već Jugoslavija. I to je ta jedna permanentna opasnost koja nam stalno stoji na glavu. Možemo li, gospodine Olujiću, gledati, zapravo napraviti poveznicu između karakterno moralnog pristupa ili nemoralnog pristupa Mesića u ono vrijeme i njegove uloge na Haškom sudu? Njegova uloga apsolutno možemo, jer kad sam rekao da je on u biti, gledao sam ovo vaše izvješće koje imate od UDBA-e, stvarno je šokantno. I kad vi sagledate situaciju i kad sagledate Stipu Mesića kao agenta provokatora, što sam rekao, nižeg ranga, koji je djelovao u Jugoslaviji, pa kad usporedite njegov iskaz koji je dao na Haškom sudištu, dolazite do zapravo nedvojbeno do zaključka da on svoje... Krivo se govori za Stipu Mesića da on mijenja svoje stavove. Ne mijenja on svoje stavove. Njegovi stavovi su uvijek isti. On je praktički protivnik hrvatske nezavisnosti. To nije kontradikcija i nadjekto, s obzirom da on obnašao funkciju predsjednika države u dva navrata. Ali se postavlja pitanje kako je moguće da jedna takva osoba, takvog psihičkog profila, da tako kažem, takvog intelektualnog backgrounda koji je nikakav, ne, bude predsjednik Hrvatske države u dva navrata. To se mora narod zapitati. Gospodine Leljak, iz ovih papira vidi se da je Stipe Mesić bio na vezi između ostaloga i sa akterima Labradora i opere, Srećkom Ožegovićem i Dmitrijom Šijanom. Oni su bili pak direktno povezani sa centrom KOS-a u Zemunu, odakle su se vodile operacije i oko Vukovara, barem u onom propagandnom smislu. Operacije napada na Banske dvore, koje su također, je sad opet aktualizirano.
Kako u tom kontekstu gledate, kako je moguće to? Dakle, znači Kos je i u SDS-u imao svoje ljude u UDBA-i. Da, Kos je bila posebna organizacija koja se bavila, znači, na jednoj strani sa jedinicama JNA, to su bili organi sigurnosti JNA koji su radili isključivo po jedinicama. Ja, a i Kos je imao taj drugi deo, mnogo važniji deo koji se radio na nekom višem nivou, kada su obrađivali i pravili kontrolu nad radom službe državne sigurnosti, pa čak i nad radom posebne službe koju je ustanovio Josip Broz Tito 75. godine u okviru predsjedništva SFRJ. Sve ovo što slušamo danas oko Mesića, vidi se da je sve unapred dogovoreno, da će se raditi baš po planu da se što više u daljnjem periodu sabotira normalan rad Republike Hrvatske, da se stvaraju takve sudovi, kao što, takve presude kao što su u Hagu, samo da bi ti ljudi koji vode Hrvatsku utraga, taj udbaški pokret, imao što veću mogućnost da radi i dalje. Njima ne odgovara demokracija sistema, ne odgovara umirena situacija. Oni rade po principu što više problema, to bolje se ugnjezduju u svoje poslove. Ajmo sad vidjeti, dragi gledatelji, što je Stipe Mesić u razgovoru sa agentima službe državne sigurnosti rekao o gospodinu Vladimiru Šeksu. Socijalistička Republika Hrvatska, Republički sekretarijat za unutrašnje poslove, Služba državne sigurnosti, Centar Zagreb, 10.9.1988. Informacija broj 1286. Predmet: klasni neprijatelj u zemlji, politička i druge aktivnosti. Sadržaj: dana 23., 26. i 27. 9.1988. godine vođeni su informativni razgovori s Mesić Stjepanom u kojima smo pokušali doći do saznanja o njegovoj aktivnosti novijeg datuma i u cilju eventualnog angažiranja za suradnju. Mesić je u prvom dijelu razgovora iznosio svoje viđenje aktivnosti Vladimira Šeksa na području Slavonije. Mesić smatra da je Šeks slučajno postao medijska zvijezda. Smatra da je, isključivo zahvaljujući aktivnosti službe državne sigurnosti, prema Šeksu postao javno interesantan, što on, Šeks, obilato koristi, a Mesić vjeruje da tu koristi ima i služba. Ponovio je svoje mišljenje da je Šeks u Slavoniji slovio za prosječnog advokata, te ga sada tamo neki smatraju suradnikom SDS-a. Načelnik centra Kolja Družić. Interesantno, gospodine Oluviću, sa tim Koljom Družićem Mesić je ostao dobar i nakon 90-ih. Da, vidite, mislim, ovo je u odnosu na Šeksa, što kaže ovaj Mesić, a kad se pomno iščita ovaj materijal koji vi imate pred sobom, vidi se koliko je zapravo on usmjeren da diskreditira tog Vladimira Šeksa. S druge strane, Vladimir Šeks će nastojati diskreditirati njega. Pitanje je da li bi mi do ovoga došli da nije došlo do trvljenja, da tako kažem, između dvije politički moćne osobe. Svojevremeno je Šeks bio predsjednik Sabora, danas je savjetnik predsjednika Vlade Republike Hrvatske, predsjednik je Mesić bio predsjednik države u dva navrata. Zato i oni upiru prstom sad jedan u drugoga, pa se zapravo ukazuje ona stara latinska divide et impera. Podijeli pa vladaj, pa ćemo sad valjda i ustanoviti, vidjeti druge interesantne stvari koje su bitne za izučavanje naše prošlosti. Znate, Mesić je neinteresantan. On je pase, ali ono što je on činio u bivšem sustavu, što je činio
u Hrvatskoj državi, kako je instalirao pojedine ljude na pojedina mjesta, to je interesantno analizirati i utvrditi tko danas zapravo Hrvatskom vlada. To je ono što mi, ako tome ne pristupimo na ozbiljan, akribičan način i ako se ta analiza ne svede za opće dobro, sve će to otići u vjetar. Zato ja kažem, s obzirom na navode iz zapisnika razgovora Stipe Mesića sa pripadnicima UDBA-e, koja je obavljena recimo 15. travnja 85. UDBA uvijek prepričava iskaze koje je Mesić njima davao. On je recimo iznio da u posljednje vrijeme nema intenzivne kontakte sa pripadnicima frakcionaškog dijela bivšeg rukovodstva SRH-a. Znači, mišljenje je da su Tripalo i Savka najviše ogorčeni na pojedine današnje rukovodioce. Ne treba trpati, što smo posebno rekli, Miku Tripala i Savku Dapčevića, onima koji su više ekstremni, a to je Marko Veselica i dr. Franjo Tuđman. Dakle, indikativno je kad je i vaš gost u emisiji, dr. Hasanbegović, rekao kako i na koji način su se ljudi uopće uključivali da budu suradnici UDBA-e. Mesić se nudio za agenta provokatora. To je vidljivo iz svih zapisa. Jer je htio putovnicu. Jer je, ne samo putovnicu, htio on i druge koristi. I posao je htio. I posao. I kleo se u samoupravljanju u Jugoslaviju. Znači, on je itekako materialističkih pobuda se ponudio za... recimo, on misli da može ostati i dalje u kontaktu sa službom samo po problemima komentara, razmišljanja pojedinaca s kojima kontaktira. I Mesić, dakle, u tim dojavama, u tom denunciranju ljudi iz Hrvatskog masovnog pokreta, prije svega Budiše, Franje Tuđmana, Parađika, Čička, pa i Slobodana Budaka, kao što sam rekao, nastoji posebnu korist za sebe izvući. Da. Dakle, nedvojbeno je agent provokator i to suradnik UDBA-e nižeg ranga. Gospodine Leljak, ima li još Mesićevih dosija? Naprimjer, evo, ja sam stupio u kontakt ovih dana i s nekim ljudima u Beogradu. Navodno, i tamo postoje obilni materijali o Stipi Mesiću. Da, sigurno. Mene su posebno zanima Savez za zaštitu ustavnog poretka iz 89. godine, koji će biti dostupan za 2 godine. Naime, tada se je taj Savez za zaštitu ustavnog poretka imao posebnu temu HDZ-a. Tu je mnogo govora o samom ustanovljenju HDZ-a i tu se na 3 stranice pojavljuje ime Mesića. Koje ono imao? Vidjeli ste te papire? Vidio sam te papire. Nažalost, one još nisu dostupne za javnost. Moramo to poštovati jer radim i dobijem od toga arhiva mnogo toga. I nažalost, to mora još biti. 30 godina nakon nastanka bit će dostupni. Moram reći da Arhiv Jugoslavije ima zakon po kome se govori da su sva arhivska građa dostupna. Mislim na Srbiju zapravo. Na Srbiju, da. Srbiju poslije 30 godina. I to je dobro zato što će već sljedeće godine, 89. i 90. godine, biti dostupni svi dokumenti koji govori tada o raspadu Jugoslavije, nastanku Hrvatske. I tada će izaći na vidjelo mnogo toga što do sada nismo znali, a posebno će doći na vidjelo uloga službe državne sigurnosti i njihove uloge u pretvaranju političkog sistema, pre svega u pogledu do bankarskog sistema i privrednog sistema, što mislim da sam govorio, kako i na koji način raditi, mogu to i ponoviti. Eto. Idemo sad vidjeti reklamu za novi broj Hrvatskog tjednika, dragi gledatelji. Doma je vino. Hrvatski tjednik u novom broju donosi. Ekskluzivno, general armije BiH i bivši oficir JNA Atif Dudaković zapovjedio je likvidaciju vlade Šantića riječima: odvedite generala HV-a na spavanje.
Jagoda Šantić u izjavi za Hrvatski tjednik. Ne vjerujem bošnjačkim vlastima ništa. Ne vjerujem da će se otkriti istina. Izdaja nakon izdaje, premijer Plenković zabranio odlazak na konferenciju o radu Haškoga suda u strahu da se ne zamjeri međunarodnoj zajednici. Hrvatski tjednik objavljuje dokument iz kojeg se vidi da je ministar Davor Božinović u tajnim pregovorima nudio Srbiji odštetu za teroriste koji su pobjegli iz Hrvatske. Čitajte Hrvatski tjednik, sve drugo je manipulacija. Ono na što su nas upozorili kao redakciju ljudi koji su nam dostavili ove materijale je činjenica da je ovo drugi puta da je nestao Mesićev dosje. Prvi puta je navodno nestao 1991. godine. Međutim, kasnije je pronađen negdje u Frankopanskoj ulici zajedno sa još nekim dosjeima u jednom zidu, onako bili su zazidani u jednom podrumu u Frankopanskoj ulici. To me malo podsjetilo na neka vaša otkrića u Sloveniji. Da, u banci SKB, da. Kako su zapravo, što mislite, zašto je bilo potrebno skrivati? Mislim, jasno je meni, ali da i gledateljima kažemo zašto su zapravo neki ljudi imali potrebu sakriti dosje da ne bi možda bili uništeni ili kako? Pa to je pitanje koje uvijek će ostati otvoreno, ali najviše se tih dokumenta uništilo, fizičko uništilo da ne postoji više. Ali mnogi su zbog svojih osobnih potreba neke od tih dokumenta uzimali i sakrivali na razna mjesta da bi ih u kasnijom periodu mogli koristiti zbog nekih političkih igara, zbog ucjena političkih i sličnih stvari. I tako se i u Sloveniji, kad je bio onaj kad su upali u sefove SKB banke, ukrali, ne znam, 50-70 sefova. U jednom od tih sefova je bilo puno dokumentacije službe državne sigurnosti. Neko je to izdvojio i sakrio svoj sef da mu kasnije koristi. Tako na različitim mjestama nalazimo tu dokumentaciju, tako da sve nije bilo uništeno. Moramo znati i drugu stvar da se ti saradnički dosjeji i ostali dosjeji, dosjeji obrade i dosjeji informatora i oni koji su registrovani i oni neregistrovani, ipak nalaze u zbirnom dijelu kopija u Beogradu. Tako da ti dokumenti nisu potpuno uništeni i sigurno će doći na videlu i u njima ćemo moći ih vidjeti. Jedna rečenica još da podsjetimo gledatelje, pa pitanje za gospodina Olujića. Znači, vi ste vidjeli još u nekim dokumentima koji će ugledati javnost tek negdje za godinu dana ime Stipe Mesića u Beogradu. Da, sigurno, da. Je li možda to, gospodine Olujiću, može li to biti jedna metoda političke ucjene iz Beograda prema nekim ljudima ovdje? Naime, puno je nejasnoća u Hrvatskoj. Ja se sjećam, vi ste bili državni odvjetnik kada je uhićen pa pušten Željko Ražnjatović Arkan. Ko je tada intervenirao da se njega pusti? Oni su njega, čujte, on je pušten od strane suda, jer mu je sud odmjerio takvu kaznu da je mogao biti pušten na slobodu. Ali da se nadovežem na ovo što je vaš gost spomenuo. Točno je, naravno, tu moramo gledati s jedne strane ucjenu iz Beograda, ali s druge strane i povijesnu distancu izlaska određenih materijala. Ono što sa sigurnošću ja mogu nakon letimične prouke, nisam detaljno proučio taj dosje, proučit ću ga, ono što možemo naučiti je to da UDBA još uvijek drma Hrvatskom. To je nedvojbeno. I po putu ovog materijala, kako i na koji način je to, hvala Bogu, završio u vašim rukama, ali bila je prosudba da to valja uništiti, jer gledajte, mi nismo niti kadrovski, niti ideologijski od 90. godina niti bili usmjereni na stvaranje, do 90. godina usmjereni na stvaranje Hrvatske države. Pa za Boga milog, takva ista situacija bila i u emigraciji. Niti emigracija nije bila toga, da tako kaže, vrijedna. Tko je bio jedino za Hrvatsku državu
državu osim katoličke crkve. Bio je hrvatski narod koji je otišao u rat i izborio nezavisnost, ali ne na način da Hrvatsku naprosto da u ruke vucibatinama i ljudima koji ne da nisu zaslužni za Hrvatsku, nego su je opljačkali i to do kraja, da naš čovjek danas ne može niti živjeti normalnim životom. Upravo, tko je to učinio? Učinile su strukture kojima pripada upravo i Stipe Mesić. Gospodine Leljak, gospodine Olujić spominje emigraciju. Ono što je zanimljivo, putnu ispravu Stipe Mesić je izgubio 70-ih da bi je ponovo dobio sredinom 80-ih. Interesantno je da je recimo 1978. godine u Parizu ubijen Bruno Bušić, da je bilo mnogo ubojstava i nakon 85. u hrvatskoj emigraciji. Kako je bilo moguće dobiti putovnicu 85. recimo? Ako vam je oduzeta? Pa pogledajte, on je u tom razgovoru 85. godine obećao UDBA-i da će sarađivati sa njima, da će se sa svojim političkim partnerima biti. I to je bilo UDBA-i dovoljno da mu ipak ide na ruku i da mu to da. Sada, koji su oni razlogi, da li je on pristao i na druge radnje, to moram odgovoriti. Taj dosije, koliko vidimo tu, nije potpuno, fali još dosta stranica. I ja se nadam da ćemo to sve i dobiti i otkriti pravu istinu. Domovnicu tada ili putovnicu je sigurno nije jednostavno bilo dobiti, posebno osobama koji su bili već uključeni u sve te poslove, pošto je bio kažnjavan, pošto je bio na izdržavanju kazne, Mesić i sve drugo. Tako da to sigurno vodi u taj zaključak da je Mesić bio uključen i mnoge druge poslove službe državne sigurnosti, posebno u Francuskoj, a tamo znamo da se danas, nažalost, smo evo, 2-3 mjeseca do toga kad će arhivi u Hrvatskoj ponovno na neki način biti zatvoreni, nećemo moći sve skupa proučavati, ali ja se nadam... Čiji je to interes? To pitanje postavio Hasanbegović u prilogu. Čiji je interes u ovome trenutku i koja je ta nevidljiva ruka koja zapravo sada, kada je na vlasti jedna vlast koja bi trebala biti za otvaranje arhiva, ne želi da arhivska građa bude u potpunosti dostupna niti istraživačima, niti javnosti? Pa ne želi strukturama koje su 90. godine preuzeli u tu državu. A to je udbaška grupa o kojoj sam ja već govorio, evo sad ću minut pa to ponoviti. Znači već 87. godine donesena je ocjena da će doći do raspada Jugoslavije. Tada UDBA kaže bolje da smo mi deo tog raspada, da mi sudjelujemo u tom raspadu i da preuzmemo političke stranke i gospodarstvo, a posebno bogatstvo u tim državama. I to sam ja dokazao poslije toga i sa gospodinom Prizdirom mnogo puta, da su, na primjer, u Sloveniji direktor svih banaka postali udbaši, da je Gorenc postao slično direktor sve skupaj. Tako i a Mesić je bio povoljna figura da sve to objedini. Da se nadovežem, UDBA Hrvatske i Savezna UDBA, znate, nije bila za stvaranje država na području bivše Jugoslavije. Ali, vidjevši kako Milošević provodi svoju diktaturu, vidjevši što im se sprema ukoliko Milošević uistinu zagrabi vlast u cijeloj Jugoslaviji, oni se opredjeljuju na način da pomažu pokrete, da tako kažem, koji idu ka emancipaciji i stvaranju država na području ili da se ubace Jugoslavije. I naravno, pri tome da se infiltriraju. Imamo primjer evo, čovjeka koji je dao putovnicu Mesiću drugi puta, to je Franjo Vugrinec. Ovdje mi je bio gost predsjednik Društva političkih zatvorenika, gospodin Marko Grubišić, koji mi je ispričao zastrašujuće stvari o tome što je ljudima, našim zatvorenicima, radio Franjo Vugrinec. A bio je dio sustava koji je zapravo je ostao dio represivnog sustava, na neki način je imao svoje ljude u novoj vlasti. To je vrlo jedna opaka osoba koja je u proteklom periodu, da tako kažem, kada je Jugoslavija i komunizam već išao svome kraju, on još uvijek činio sve
i bio je vrlo brutalan u isljeđivanju, kako je on to zvao, prije svega gospodina Grubišića, ali i niza drugih ljudi. Bio je zadužen između ostalog da plaši ljude na sveučilištu koje je pozivao na obavjesne razgovore i prijetio im je da će izgubiti ljudi svoje mjesto. Dakle, zanimljivo, prostite gospodine Olujiću, znači jedan takav brutalan tip je sa Mesićem bio vrlo fin. Perkovićev kadar. On je S jedne strane Batinja je Marka Grubišća, s druge strane je fin sa Mesićem. Da, i upravo sa Mesićem. Pa takvi su ga ispašavali da je mogao ne samo da je bio maknut i da nije procesuiran, nego da je ostao u službi. Jer pazite, on tu nejaku mladu hrvatsku policiju koja se tek stvara, on u njoj sudjeluje i počinje se prikazivati i štite ga ljudi tipa Stipe Mesića. Jasno. Praktički nemoguće ga je bilo maknuti. Da nam ne pobjegne vrijeme, još ste nešto htjeli reći, gospodine Lelja? Samo je 5 pripadnika službe državne sigurnosti Hrvatske smijenjeno od nastanku nove države Hrvatske. Svi ostali su ostali u službi, tako da to sve govori. Perkovića na niže. Znači, od svih 870, 880, samo ih je 5 smijenjenih, 865. Da ponovimo, od 870 pripadnika UDBA. 5 ih je smijenjenih, znači prestali su svi ostali. Svi ostali su ostali u službi. Zastrašujuće. I dajte na kraju da budemo korektni prema našem gostu koji je došao iz Slovenije. Spominjali ste oca i sina Ribičića, a donijeli ste nam i dokaz. Evo imam i ja. Ovdje je film, a ovdje je knjiga, pa bih molio da se pokaže. Vi ste, gospodine Leljak, ovo je mala digresija za kraj, izdali jedan sjajan DVD, Maribor najveće strateške Hrvata. Izdali ste i knjigu. Ja bih molio evo i režiju da pusti našim gledateljima broj telefona na koji se to može naručiti. Dakle, Maribor, najveće stratište Hrvata. Knjigu i film Romana Leljaka možete naručiti na 099-688-0366. To ćemo vidjeti na ekranu. Gospodine Leljak, interesantno, evo, mislili smo da nema izravne poveznice s današnjom temom, ali vi ste je pronašli upravo u obitelji Ribičić. To su prijatelji Mesića. Otac je, dakle, ubijao Hrvate, a sin je svjedočio u Hagu protiv šestorice. Vidite koja je to moralna ličnost, taj Cirilj Ribičić. Kad je znao šta je otac napravio, on je otišao opet u Hag i napravio još jednu, još sličnu stvar kao njegov otac. Bit ove knjige, ovog filma je sljedeći. Ja sam na osnovu građe iz Vojnog arhiva u Beogradu uspeo kompletno prikazati šta se je dogodilo na području Celja, a posebno na području Maribora. Evo samo ukratko. 444.426 zarobljenika je bilo na dan 8. svibnja 1945. godine. Samo u završnim operacijama do 15. svibnja 1945. godina na području Slovenije u borbama sa partizanima poginulo 92.407 boraca hrvatskih vojske, pripadnika hrvatskih oružanih snaga. U Mariboru je na području Tezna likvidirano nešto više od 30.000 Hrvata. O tome govori i general koji je dao izjavu, partizanski general, a i gospodin Križanec koji je tada kao 15-godišnjak morao sudjelovati u tim likvidacijama. Znamo da je to se dogodilo. Našli smo i 1178 žrtava na putu gdje se sada nalazi autoput Graz-Maribor, a više od 28.000 Hrvata lijevo od desno od autoputa ni danas nemaju postavljen ni jedan križ, spomen ploču. Još uvijek leže u toj šumi. Evo, vaš film i knjiga biti će podsjetnik na tu veliku nepravdu. S time ćemo i završiti današnju emisiju. Imaćemo posebno temu o Mariboru kao najvećem stratištu Hrvata. A nadalje ćemo se baviti i Stipom Mesićem i ovim zanimljivim dosijevom. Gospodine Olujić, gospodine Leljak, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, ovo je jedan vrlo zanimljivi materijal. Unutra ima još dosta toga što ćemo objavljivati u našim emisijama. U petak, pred Božić, najavljujem jednog ekskluzivnog gosta. U svakom slučaju, želim vam ugodna dva sljedeća dana. Do još jedne Bujice, Hrvatice i Hrvati, doviđenja.